Evo, ovaj trenutak kada smo potpisali ugovor u našem staračkom domu, vezan naravno uz Europrojekt Zaželi, vidjeli smo, pa smo došli preko puta i kako znamo da je naša gradnja nove glazbene škole Vatrpolo Čijenski. Moram reći da gradnja ide ispred rokova, da će igla biti brže nego što je to planirano i to me veseli. To znači zapravo da će i grad Bjelovar, bjelovarčani, svi učenici, svi oni koji ovdje rade, poslije su mentori i nastavnici, imati mogućnost raditi u, ja ću slobodno to reći, najviše zgradi u Bjelovaru, Bjelovarskoj ljepotici, na ovoj glazbenoj školi. Hvala. Možete vi reći nekoliko riječi kako napreduju radovi? Pa evo, radovi napreduju ispred samog... Ja sam Krešimir Habijanec, direktor tvrtke Hidroregulacija DD. Evo, ovdje ste na ovoj prvoj etaži. Izvode se armirački radovi i ovdje se planira u subotu betonirati ploča u količini od nekih 200 kubika betona. Do sad smo već ugradili oko 700 kubika betona i 160 tona armature. Evo, kao što vidite, trenutno na gradilištu ima 20 radnika, malo nas ometa u vrijeme, ali mislim da ćemo ovu ploču uspjeti do subote isplesti da se spremna za betoniranje. Hvala vama. Mislim, to sam ja pokušao župana da vidi, ali dobro, ajde, nije se ufao. Dobro, ajde.